predstavljena je knjiga Svjedok Stepinčeva glasa svetosti, prinosi za životopis biskupa Dragutina Nežića uz 75. obljetnicu njegova služenja crkvi u Istri. Postulatora kauze blaženog Alojzija Stepinca, monsignora Jurija Batelje u župnoj crkvi u Krašiću, u sklopu devetnice uoči Stepinčeva. Na početku je sve nazočne pozdravio domaći župnik Ivan Vučak, a uz autora knjigu su predstavili sisački biskup Vlado Košić i povjesničarka profesorica Agneza Sabo. Monsignor Batelja istaknuo je da ono što je biskup Nežić kazao o blaženom Stepincu vrijedi za sve ukupnost njegova svećeničkog i biskupskog rada. Još za vremena života sluge Božjega Alojzija Stepinca nastala je o njemu fama sanctitatis, glas svetosti kod vjernika, a nakon njegove blažene smrti još je više porasla, naročito zbog trpljenja koje je za katoličku vjeru i za crkvu kroz nekoliko decenija podnio u junačkom stupnju. Ja sam svjedok takvog glasa svetosti po viđenju i čuvenju. Već sam naprijed obrazložio da je sluga Božji u herojskom stupnju vjeru očitovao, po vjeri živio. Nisam čuo ni doživio osobno slučaj da bi sluga Božji nešto učinio ili rekao što bi bilo u suprotnosti s herojskim vršenjem kreposti vjere. Biskup Košić istaknuo je da je ova knjiga velik doprinos za kanonizaciju kardinala Alojzija, jer je biskup Nežić neposredni svjedok Stepinčeve svetosti. Kada je 1960. i formalno postao porečko-pulski biskup, a bio je tamo već administrator od 1947. godine kada je bio ubijen Miroslav Bulešić u Istri. Dakle, svoj biskupski grb je on među ostalim protumačio i ovako. U sredini tog zlatnog prostora je veliki srebrni ljiljan, to je kardinal Alojzije, čiji sam bio svećenik kada sam poslan na službu upravljanja Istre. Evo završen citat. Evo koliko je biskup Nežić poštivao kardinala Stepinca. Biskup Košić podsjetio je kako je i sam monsignor Nežić proživljavao progone poput Stepinca. Jugoslavenske vlasti su njemu, svećenicima i vjernicima, radile probleme, nametale kazne i zatvarale ih. U Puli je 1952. godine monsignor Nežić preslušavan 5 dana, ukupno 26 sati, jer se protivio svećeničkom udruživanju u CMD preko čega je vlast željela upravljati katoličkim klerom. Profesorica Sabo predstavila je povijesne okolnosti u kojima su živjeli kardinal Stepinac i biskup Nežić, dok je sam autor knjige poručio kako je monsignor Nežić štitio svoje svećenike pred komunističkim progonom i utjecajem bezbožnih udruženja, korio ih u slabostima, ispravljao u propustima, s njima obavljao duhovne vježbe. Biskup Nežić, kako je zaključio monsignor Batelja, bio je svojim svećenicima brat, otac, pastir i biskup. Pastir Dragutin Nežić zato je itekako važan svjedok svetosti blaženog Alojzija Stepinca.